zapravi osmijeh koji privlači poglede, trebaju biti ispunjeni neki od uvjeta koji će ga postaviti visoko na ljestvici poželjnih i privlačnih gesti. Naravno, lijepi i bijeli zubi, ali i pune usne čine taj osmijeh vrlo efektnim. U današnjoj mini makeover priči promijenit ćemo osmijeh jedne naše gledateljice, time što će joj tim Poliklinike Bagatin napraviti dva tretmana. Za početak krenut ćemo od bjeline osmijeha i pomoću Smilight aparata ostvariti prvi korak ka željenom cilju. Smilight je inovativna tehnologija za izbjeljivanje zubi. Posebna je po tome što koristi plavo svjetlo koje izlaze iz 3 LED diode koje omogućavaju da se iz hidrogen peroksida 10% brže oslobađa kisik. Na taj način dobivamo vrlo brzo učinke na samom izbjeljivanju i rezultati su vrlo, vrlo dobri, vidljivi već nakon prve ture izbjeljivanja koja traje 25 minuta. Na početku kada radimo konzultacije i razgovor sa klijentom, prvo odredimo koju nijansu zuba ima klijent. Nakon toga možemo reći da nakon samo prvog izbjeljivanja možemo skinuti otprilike 2-3 nijanse. Prilikom izbjeljivanja nismo oštetili caklinu, što je jako važno, i preporučujemo koristiti kvalitetne paste za zube koje su naravno na bazi flora, koje će očuvati postignute efekte. Dovoljno je napraviti 25 minuta, međutim mi najčešće u Poliklinici Bagatin radimo izbjeljivanje u 2 sesije. Rezultati su vidljivi već nakon prvog izbjeljivanja i definitivno su zubi puno ljepši i blistavi, a da bi taj blistavi osmijeh trajao što duže, za kraj poklanjamo pastu Tutmus. Stigli smo do drugog koraka, a ujedno i najvažnijeg, povećanje usana hijaluronskom kiselinom, već je dulje vrijeme tretman kojeg su zavoljeli mnogi, upravo zbog njegove dostupnosti i nimalo nuspojava. No prije početka aplikacije injekcija hijaluronske kiseline, simulacijom na Vectri 3D, pacijent može vidjeti kako će zapravo rezultat izgledati na kraju. Zahvaljujući ovom tehnološkom dostignuću, nema straha od nepoznatog i otklonjene su sve sumnje. Bez imalo cenzure pogledajmo kako se tretman zaista provodi. Sad ćemo gledati da naglasimo i rub i povećamo volumen gornje usnice. Znači, dali smo anestetik, ne osjeća se više ništa, usnica je utrnula fino i sada preraspodjeljujemo u cijeloj usnici određenu količinu preparata. Tako, super. Imamo sad sa strane isto tako. Rezultat očekujemo da će biti od 6 mjeseci na više. Znači, obično traje od nekih 6 mjeseci pa do godinu dana. Ovisi naravno o preparatu koji se stavlja, odnosno gustoći samog preparata. I sad stavljamo točno uvijek simetrično u jednu i u drugu stranu, da dobijemo jednak volumen na jednoj i na drugoj strani. Znači, uvijek mjerimo kolika nam je dužina igle i kolika nam je dužina igle, toliko preparata je stavljeno. Stavili smo preparat, sad da ne bi bilo slučaj nekih kvržica, kvrgice i tako dalje, jednostavno izmodeliram preparat u samoj usnici. Znači, gledam da nema nekih nepravilnosti na usnici, to je bit sve. Jer cilj tretmana je da povećamo usnicu i da ono izgleda jednolično i simetrično na lijevoj i na desnoj strani i da nema nikakvih nepravilnosti same usnice. Znači, da dobijemo jedan lijepi prirodni rezultat. Komplikacija koja može biti je modrica. Osim toga, nema nikakvih drugih komplikacija. Znači, modrica će se riješiti vrlo brzo sa hladnim oblozima odmah postoperativno, i vi već stvarno sljedeći dan, odnosno isti dan, možete ići raditi šta god vas voli. Tako, na pauzi za ručak praktički možete otići. Nakon nanošenja potrebne doze, tretman je završen, a rezultati već na oko vidljivi. Evo ga, vidimo prije i poslije. Kako vam se sviđa se? Sviđa mi se jako. Naravno, pravi efekt će biti tek kroz 14 dana, sutra će što dosta splasnut. Najbitnije od svega je što me ništa nije boljelo i ništa nisam osjetila, a toga mi je bilo najviše straha.